Koristim ovu priliku da skrenem pozornost i zastupnika i članova Vlade, ali i šire javnosti na probleme s kojima se susrećemo zbog, uvjetno rečeno, nefunkcioniranja ili nedovoljno dobrog funkcioniranja jedinstvenog tijela vještačenja. Prošli tjedan smo imali u 2 navrata raspravu kada je bila tu na plenarnoj sjednici rasprava o Zakonu o doplatku za djecu i na sjednici Odbora za zdravstvo i socijalnu politiku smo imali priliku čuti rezultate, pa možemo reći i samohvalu ministarstva na način kako je sve skupa odrađeno, odnosno koji rezultati su postignuti. I to je hvale vrijedno da neko naglašava svoje rezultate, međutim to su rezultati u onom usklađivanju propisa. Ono što je život, što je praksa, to je nešto drugo. Imamo i prilikom te rasprave koju sam spomenuo, kad je bila rasprava o Zakonu o dječjem doplatku, neko je ukazao na to da imamo i trenutno 20.000 neriješenih slučajeva na jedinstvenom tijelu vještačenja. Pa evo, ovo je zapisnik povjerenstva i u njemu stoji: zavod je preuzeo 10.000 predmeta iz dosadašnjih sustava vještačenja, od 1.1.2005. zaprimljeno je novih 20.000 predmeta, zavod je do sada riješio 10.000 predmeta. Problem je možda ovako kad gledamo sa strane i nije nešto bitno, međutim ljudi mjesecima čekaju poziv na vještačenje, a u međuvremenu se obustavlja isplata prava stečenih starim rješenjima o invalidnosti, od isplate uvećanog dječjeg doplatka do prava na invalidninu te prava na skraćeno radno vrijeme. Kada je bila rasprava o Zakonu o jedinstvenom tijelu vještačenja, kolegica Murganić je postavila pitanje da li je to jedinstveno tijelo vještačenja dovoljno ekipirano, da li ćemo imati dovoljno stručnjaka da to funkcionira. Sada se pokazuje da je s pravom, kao osoba koja poznaje ovu problematiku, da je s pravom postavila ta neka pitanja na koje u tom trenutku nismo dobili odgovor. Ali ja postavljam pitanje, u ovom zakonu stoji: ministar nadležan za rad i mirovinski sustav donijet će pravilnik iz članka 8. stavka 2. ovog zakona do 30. studenog 2014. godine. Postavljam pitanje da li ga je uopće donio. Zavod je dužan osigurati početak rada jedinstvenog tijela vještačenja do 1. siječnja 2015. godine. U srpnju prošle godine smo donijeli ovaj zakon, znači bilo je pola godine za pripremu. No međutim, iz ovog zapisnika se vidi da je tek u svibnju raspisan natječaj za prijem novih ljudi u jedinstveno tijelo vještačenja. Uz ovakav tempo nagomilavanja novih zahtjeva, podsjećam na onu raspravu o Zakonu o dječjem doplatku da je u tom trenutku bilo slučajeva iz 2013. godine. Provjerio sam, većina tih iz 2013., barem oni koji su meni dostupni, su riješeni. Ali na čekanju su oni zahtjevi iz 2014. godine. Mi ljudima, odnosno jedinstveno tijelo vještačenja na ovakav način ne može ljudima osigurati njihovo temeljno pravo koje proizlazi iz zakona. Mislim da je bilo red da i se u ovom Saboru progovori o tom problemu, jer taj problem je živući problem za te ljude, jer većina tih ljudi ipak živi na granici siromaštva i ovisna je maltene o svakoj kuni. Hvala vam lijepo. Hvala i vama, poštovani kolega Novak. Sada je